próxima. Da nešto iz našeg novog bacimo. A to se može sad još nakratno tako, pa izgleda. Štinjati te opet, i opet, i opet, slani ti ruke na tvoja ramena. Ovako je to izgledalo nakon polufinala Hrvatska-Engleska u Briselu, ovako se slavilo. I dobrodošli u još jednu, ali ovoga puta posebnu emisiju iz srca Europe. U otvorenom studiju Europskog parlamenta u Briselu danas je sve u znaku nogometa, sporta, ali i ugleda Hrvatske u Europi i svijetu. Postavit ćemo među ostalim i pitanje koliko sportski uspjesi malih država pridonose dobrom ugledu i uopće prepoznatljivost jedne male zemlje u svijetu. Današnji gosti emisije su hrvatska zastupnica u Europskom parlamentu Ivana Maletić, zatim kapetan nogometnog kluba Croatia iz Brisela, Leon Leskovec, koji je ostao malo bez glasa, i djelatnik u Europskom parlamentu, a osim toga s nama je asistent u uredu zastupnice Maletić, Domagoj Bađin. Ja sam Alen Legović i na početku emisije i mala napomena da emisiju snimamo na dan nakon polufinalne utakmice Hrvatska-Engleska, ali prije finala koje sad eto igramo sa Francuzima. Gospođo Maletić, kako je biti hrvatska zastupnica u proteklih nekoliko dana, tjedana? Sigurno vam su vam se obraćali i vaši kolege zastupnici, čestitali i uspjehe naših nogometeša. Koliko ste primijetili potporu, koliko simpatije, nove prijatelje, obožavatelje Hrvatske, hrvatskog sporta u Briselu, Europskom parlamentu i na vašim putovanjima? Ogromna je bila potpora, to je jučer je sve gorilo u parlamentu, došli smo onako obučeni u dresove naše reprezentacije kao sad ovdje, ja sam bila čak i na trijalogu, svi su pozdravljali, Europska komisija, Austrija koja je preuzela predsjedanje, sve je bilo u znaku te nekakve želje da Hrvatska pobjedi, jako su nas podržavali, bila mi je zanimljiva, na Ekonu sam bila isto na mom odboru, na votingu, onda mi je došla prijateljica, kolegica na Ekonu iz Nizozemske koja je rekla, znaš, moj sin prati sve utakmice od samog početka, mi nismo sad otišli daleko, ali on sve gleda, i onda je rekao, kao Hrvatska će sigurno biti pobjedit će na ovom prvenstvu, osvojit će zlato, vi ste najbolji, obožava vas i prati, i posebno za utakmicu s Engleskom, kaže, ne može, oni su izašli iz Europske unije, ne mogu oni sad osvojiti prvenstvo, sad je na vama sve, vi branite čast cijele Europske unije, tako da je bilo smiješno, i tako svakakvih komentara je bilo, uglavnom oči svijeta su uprte u nas, i to je takav jedan osjećaj, odjednom vaša zemlja postane prepoznatljiva tako na sportu koji inače svi obožavaju, svi prate, svi vole, a vi postignete tako jedan ogroman uspjeh, to je zaista za državu jako, jako važno. Ne znam, Njemci su mi isto bili zanimljivi. Ušla sam u Ekon, trajala još rasprava na Ekonu, i kad sam ja došla s dresom, svi su počeli oko mene dolaziti slikavati se. Onda je predsjednik koji vodi raspravu rekao, pa dajte kolege, smirite se malo, pa šta vam je, traje rasprava, uozbiljite se, poslije ćete se slikavati. Tako da je stvarno bilo svakakvih doživljaja. Dakle, odlično, Hrvati su eto na jedan posebno način obilježili neku vrst sportskog nogometnog Brexita. A s nama je danas i kapetan nogometnog kluba Croatia iz Brisela, Leon, koji je jučer slavio sa mnogim Hrvatima, svi zajedno smo slavili na raznim mjestima, ostao je malo bez glasa, međutim, naravno, da zajedno sa brojnim prijateljima Hrvatske i Hrvatima slavio je upravo na onom mjestu gdje smo vidjeli snimak na početku emisije. Što se zapravo priprema za finale? Pa, moram reći da još nismo ni svjesni da trebamo nešto pripremiti. Vjerojatno će biti na standardnim mjestima ovdje u Briselu, kao što je bilo do sada, po nekoliko barova i na tim mjestima gdje smo i mi organizirali također, koji je premašio kapacitet od 250 ljudi i protiv Danske, i protiv Rusije i sada. Ne znam da li, naravno da će biti premali prostor iza finale. Je li bilo Engleza? Naravno da ne.
čim su vidjeli prebrojene premoćne kockice i hrvatske zastave, mislim, ako je neko i došao da se okrenu. Ali bilo je jako puno naših kolega iz koji rade po Briselu, stranaca, jel? Prijatelji koji studiraju ovdje pa su doveli svoje studente, kolege iz Indonezije, Malezije, svi, i svi su imali od hrvatske dresove, svi su navijali za nas, bili su oduševljeni jednostavno, jednostavno koji mi. Dakle, izgleda da se dresovi mogu nabaviti i u drugim zemljama, ne samo u Hrvatskoj i u Njemačkoj, ovdje i u Briselu potraga za hrvatskim dresom, dres više. Hrvatska je daleko najmanja država među polufinalistima bila, dakle, Belgijom, Engleskom i Francuskom. Koliko najmanje ponavljanje uspjeha iz 98. sad znamo da je to i više od ponavljanja uspjeha, može biti veliki plus i za hrvatsko gospodarstvo, ugled u svijetu, ali i za sveopći porast optimizma i u samoj Hrvatskoj. Koliko ovaj duh zajedništva, ekipe, gdje su svi za jednoga, jedan za sve, može postati zarazan i pozitivno odjeknuti, posebice među onim dijelom građana Hrvatske koji su možda polako izgubili nadu, optimizam ili se osjećaju usamljeno i zaboravljeno. Koliko sportski uspjesi mogu se odraziti na polju većeg društvenog angažmana i možemo li očekivati i pozitivne reakcije na izlaznost na idućim parlamentarnim, predsjedničkim i europskim izborima? Pitanje najprije za asistenta Domagoja Bađina. Pa evo, kao što ste vidjeli jučer na utakmici, kako je zapravo to bilo zajedništvo. Dakle, mi smo odigrali i protiv Danske i protiv Rusije. Dakle, 90 minuta, produžetke, penale. To je, dakle, 240 minuta i tako iscrpnog nogometa i nakon toga odigrati ovakvu jednu utakmicu protiv Engleske, koja je zapravo koljevka nogometa, odigrati tako veličanstvenu utakmicu u prvih 90 minuta, zapravo uopće ne napraviti niti jednu izmjenu. Nakon toga krenuti malo sa nekakvim rošadama, fantastično. I zapravo se tu vidjelo to zajedništvo koje zapravo je sve, svi gradovi u Hrvatskoj su jučer slavili i to je baš jedan, kažem, veličanstven uspjeh. Naravno, na ovome se ne smije stati, idemo dalje, idemo do kraja. Mislim da sad nam ni Francuzi ne mogu baš puno toga, stvarno smo napravili odličan rezultat i što se tiče izlaznosti, ista stvar. Mislim da su građani zapravo napokon sad ujedinjeni i mislim da nakon ovog uspjeha će to postati još više. Na početku je bilo malo frakcija, ali mislim da su sad zapravo svi ujedinjeni i svi žele ostvariti san. Evo, uspjeli smo 98. staviti iza leđa, idemo sada postati svjetski prvaci i onda je samo nebo granica. Gospođo Maletić, je li očekujete i vi da će ovaj uspjeh hrvatske nogometne reprezentacije se odraziti na nekim drugim društvenim poljima u Hrvatskoj, među mladima? Hoće li nogomet se ponovo početi igrati na ulicama, po klubovima? Da li će početi možda i djevojke više igrati nogomet u Hrvatskoj? U nekim zemljama je to jako, jako već popularno. Da, koliko možemo očekivati pozitivnih posljedica ovog veličanstvenog uspjeha? Ono što je najvažnije, dakle, u današnjem svijetu interneta, brzih informacija, širenja svakakvih informacija, društvenih mreža, jako je teško zaokupirati pažnju. Jako je teško sad postati po nečem prepoznatljiv, dobiti nekako na svjetskoj razini uopće pozornost za bilo šta. I ovakav jedan sportski uspjeh vas stavlja u centar pažnje i to je fenomenalno što se Hrvatskoj dogodilo. Znači, mala država s 4 milijuna stanovnika je bila na naslovnicama svih najvažnijih novina u cijelom svijetu. Oči svijeta su nas uprte. Netko je rekao, evo sad više nitko se neće pitati gdje je na toj karti Hrvatska. I to je prvo, znači, taj identitet i prepoznatljivost koji se događa u ovim trenucima. Mislim, to nema tih novaca, nema ničega. I ništa nam ne može donijeti takvu pažnju i takvu prepoznatljivost kao ovakav uspjeh. Dakle, ništa, ono, često ljudi onda kažu, a političari nisu ništa napravili. Ma ne mogu ništa ni napraviti, ne postoji ta informacija koja u današnjem svijetu može zaokupirati javnost kao što je zapravo uspjeh na svjetskom nogometnom prvenstvu. Tako da su naši momci napravili čudo za zemlju. Napravili su, mislim, em su nas učinili svih
ponosnima, povezali su nas i Hrvate u domovini i Hrvate izvan domovine. Svi smo se ujedinili, em su oči cijelog svijeta uprte u Hrvatsku. I svi su sad vidjeli, a to je meni zanimljivo i taj osjećaj kad sam s kolegama, svi nekako imaju osjećaj, pa ljudi moji, ako ste vi to napravili na svjetskom nogometnom prvenstvu, ako vi kao tako mala zemlja imate snagu za tako nešto, što vi zapravo sve možete? A znaju naše potencijale, prirodne resurse, našu poziciju, znaju šta smo sve prošli, oni od nas očekuju čudo i u drugim granama, gospodarsko čudo, i to je ono što se sigurno može dogoditi. I naši mladi su, ja uvijek ističem potencijal naših mladih ljudi koji su puni entuzijazma, energije, bolje za učenjem, bolje za novim znanjima. Mi se samo moramo povezati, te naše potencijale staviti u funkciju i sigurno možemo napraviti čuda i na drugim poljima. Što sada očekujete da će se promijeniti, Leone, u Briselu? Vi ste kapetan nogometnog kluba FC Croatia ovdje iz Brisela. Koliko ekipa oko Modrića i Rakitića, Rebića i Čorluke, Šubašića i svih ostalih, ili oko trenera Dalića, će postati vama uzorom i modelom uspjeha Hrvatske i ovdje u briselskim nogometnim okvirima, ali ne samo možda i na sportskim i nogometnim terenima? Što očekujete konkretno da će se možda promijeniti ovdje u Briselu, u svakidašnjem životu, odnos Brisela prema Hrvatima ovdje? Jedna riječ, poštovanje. To poštovanje koje mi možda, kao koje nismo igrali tu utakmicu, možda nismo zaslužili, ali samo time što smo Hrvati, što dolazimo iz zemlje za koju su ovi dečki igrali i kako je Domagoj rekao, u 90 minuta bez zamjena, ja mislim da su oni još 90 minuta mogli igrati i da bi igrali istim tempom. To poštovanje koje steknete onda od drugih ljudi kad kažete da ste iz Hrvatske, je nešto neopisivo. Koja je ona pjesma od Zapričić Bojica, kaže, stvarno je neopisivo. I isto da se nadoveže na zastupnicu, upravo je to što mi trebamo kapitalizirati sada i kao pojedinci, kao društvo. Taj jedan uspjeh, taj jedan moment koji smo imali kroz razne sportske uspjehe u našoj povijesti, već ovo sada je neviđeno. Pamtit će se generacijama i pričati. I ako uspijemo to kapitalizirati na drugim planovima, kao što je zastupnica rekla, mislim da nam nema kraja. I još za kraj bih htio samo kratko svo troje vas pitati. Gledati utakmicu polufinale Hrvatska-Engleska, ne u Hrvatskoj, nego u inozemstvu, ovdje u Briselu ili bilo gdje drugdje, u Njemačkoj, Australiji, u Kanadi, u Južnoj Afričkoj Republici, to je ipak jedan malo drugačiji osjećaj. Ja sam često gledao takve utakmice izvan Hrvatske i europskog i svjetskog prvenstva i bio sam naravno i u Hrvatskoj, ali osjećaj je drugačiji kada gledate utakmicu vaše reprezentacije u jednoj stranoj sredini. Ne znam, Domagoje, kakav je vaš bio osjećaj? Pa to je zapravo jedan poseban, izniman osjećaj i tako nešto, evo, iskreno sam prvi put doživio, jer utakmice Hrvatske sam gledao doma. Ovdje vani ipak nas je dosta manje, to je jedna mala skupina ljudi i onda samim time kad se skupite i kad svi zajedno navijate, kad znate da je sve oko vas, su drugi navijači, druga ekipa, druga skupina, samim time je to još jače, još više, i onda proradi u vama ona, ajmo to tako nazvati, dišpet navijački, i onda još dalje idemo. I evo, izniman osjećaj i baš ovako, još zapravo, kao što je kolega rekao, ne možemo, još mislimo da sanjamo, zapravo još nismo shvatili šta smo postigli, to ćemo tek biti da neko vrijeme zapravo svjesni, tako da poseban osjećaj. Još jedna rečenica. Pa da, također, isto jako poseban osjećaj. Ja sam imao tu zanimljivu okolnost da mjesto gdje radim, odnosno na katu i u zgradi, je okružen sam Englezima. Prije utakmice je bilo malo neugodno, jer ta njihova arogancija, koliko god nekima bila simpatična, malo iritira. Ali danas je osmijeh na licu. I čestitali su, nadam se. Jesu. I na kraju, gospođo Maletić, kakav je vaš bio osjećaj gledati utakmicu, a ne biti na stadionu, ne biti u Hrvatskoj, nego ovdje da, u Briselu? Mislim da naravno ništa ne može zamijeniti Hrvatsku, a posebno ako si na stadionu. Ja bi bila sigurno išla na polufinale da mi ovdje nije bio taj trijalog koji je bio važan, na kojem sam morala biti, i pokazalo se da sam baš morala biti. Ali na kraju je ovdje isto bilo
to posebno iskustvo, fenomenalno. Mi smo organizirali gledanje ovdje u jednom restorančiću u blizini parlamenta jer smo zvali i druge zastupnike iz drugih država koji su tu bili i naravno naše asistente, stažiste. I onda je bilo zanimljivo jer je bila jedna grupa Engleza koja je pokušavala nas nadjačati na početku, posebno nakon gola, ali to im nije nikako pošlo za rukom jer smo bili naravno brojni i svi ti naši gosti su nas jako podržavali. Imali smo zastave, derali se, pjevali, skakali, tako da je to bilo, ovi u restoranu su ono gledali, rekli su nam ti koji su ono, koji rade u restoranu, možemo li s vama, di ćete biti sljedeću utakmicu, mi to želimo opet doživjeti, jer je stvarno bila fenomenalna atmosfera, tako da ne znam, to je ono taj osjećaj sreće, ponosa, zadovoljstva, niko to ne može zamijeniti. A restoran je nosio ime London. Da, dakle. To isto bilo, rekli smo idemo okupirati London odmah na početku da kažemo da ćemo pobijediti. I još jedna crtica koja mi je bila zanimljiva, znači na tom mom odboru Ekon kad sam došla u dresu, onda sam se slikala sa francuskom zastupnicom koja je rekla: Ivana, 100% smo u finalu skupa, naravno jesmo, ja sam to odmah potvrdila. A onda je došla engleska zastupnica u svom dresu i onda sam ja njoj rekla: žao mi je, 100% vaša tri lava odlaze pred vatrom natrag u Englesku, ništa od toga. I tako ona ono gleda, kako si ti tako sigurna, vidjet ćeš. I evo, stvarno je bilo super. U tom smislu vatrene idu dalje i na kraju s ovim riječima hrvatske zastupnice u Europskom parlamentu Ivane Maletić, kao i riječima kapetana nogometnog kluba Croatia iz Brisela Leona Leskovca i djelatnika u Europskom parlamentu, kao i Domagoja Bađima, asistenta u uredu zastupnice Maletić, sve vas srdačno pozdravljamo, zahvaljujemo na vašoj pozornosti i s vatrenima smo ne samo u pobjedama i saznanjima da je lopta okrugla i da utakmica traje najmanje 90 minuta, a vrlo često i znatno duže, s dobrim završetkom za Hrvatsku. Ja sam Ale Legović, do skorog javljanja o novom izdanju Iz srca Europe. Pratite Hrvatsku, pratite Europu, pratite vatrene, pratite nas iz srca Europe. Naprijed, vatreni!